Jesu li Hrvati u BiH progonili sami sebe u posljednjem ratu? Ili točnije, uloga katoličke crkve u Domovinskom ratu? U posmrtnoj knjizi pokojnoga Željka Raguža od 59. do 22. 63 godine, političkoga djelatnika i pisca, pravnika, crkvene se osobe spominju na više stranica. Nadbiskup kardinal Vinko Puljić, nadbiskup Tomo Vukšić, biskup Franjo Komarica, bosanski provincijal Petar Anđelović, ravnatelj Caritasa monsignor Miljenko Aničić itd. Izazov Sulejmana Tihića, predsjedatelja predsjedništva BiH. Građanski odbor za ljudska prava i Igmanska inicijativa priredili su u Zagrebu 25. na 26. rujna 2004. konferenciju pod naslovom Budućnost jugoistočne Europe, BiH, Hrvatska, Srbija i Crna Gora i perspektiva EU integracija. Na konferenciji je sudjelovao i Sulejman Tihić od 51. do 14. i on 63 godine. U jednom intervjuu na pitanje kako komentira izjavu kardinala Vinka Puljića da je hrvatski narod u BiH ugrožen i da mu prijeti nestanak ili asimilacija, rekao je doslovno ovo. Pitanje je tko je tu odgovoran. Političke stranke koje su predstavljale Hrvate u BiH promicale su neku vrstu preseljenja na različite teritorije. Citat. Pri takvom preseljenju Hrvata u BiH Tihić je istaknuo kako, citat, tu odgovornost ima i katolička crkva koja je trebala reći da to nije u interesu hrvatskog naroda. Željkova knjiga, stranica 75. Odgovor generalnog tajnika BiH. Na to je s više podataka i dokaza reagirao generalni tajnik BiH, monsignor Ivo Tomašević, duboko zaprepašten i ovlašten od članova biskupske konferencije, bila smo tada samo 4, i on odgovara 11. listopada 2004. i poziva Sulejmana Tihića da navede barem jedan dokument katoličkih biskupa u potvrdu svoje izjave. Zar se biskupi, piše Tomašević, zar se biskupi BiH u desetinama svojih poslanica, priopćenja i intervjua nisu jasno zauzimali za ostanak pučanstva na svojim ognjištima i za poštovanje volje svake osobe da slobodno izabere gdje će živjeti? Zar nisu biskupi nebrojeno puta do sada pozivali odgovorne ljude iz vlasti, bilo domaće, bilo međunarodne, da omoguće ljudima ostanak i povratak na svoje? O tome vam možemo dostaviti brojne materijale, a vas molimo da uprete u jedan jedini dokument katoličke crkve koji bi potvrđivao vašu izjavu. U pismu monsignor Tomašević podsjeća Tihića, predsjedatelja tročlana predsjedništva, na njegovu izjavu kako Bošnjaci nisu rušili vjerske objekte kao što su činili Hrvati
gdje je djelovao HVO i Srbi u RS-u, te mu postavlja ova pitanja, sve žešće od žešćega. Ako je to točno s obzirom na Bošnjake, kako vi tvrdite, biste li nam mogli odgovoriti tko je do temelja spalio župnu crkvu i župnu kuću, te gotovo sve obiteljske kuće u župi Borovica kod Vareša? Tko je spalio filijalnu crkvu župe Žepče u Golubinje i filijalnu crkvu župe Fojnica u Ščitovu? Tko je devastirao gotovo sve crkve, kapele i katolička groblja u Bugojanskom kraju, Bistrica, Devetine, Glavice, Kandija, Krupa, 3. Te postavio eksplozivne naprave pod župne crkve u Bugojnu i Skopaljskoj i Gračanici? Tko je devastirao crkve i kapele u dolini Neretvice, Obri, Solakova Kula, Kostajnica, Žitače? Tko je minirao toranj filijalne crkve župe Dolac u Putičevu, te opljačkao i devastirao samostan u Gučjoj gori, župne crkve u Rostovu, Pećinama, Ovčarevu? I tako, nastavlja Tomašević, 214 crkvenih objekata koje je srušila, spalila i devastirala armija BiH samo u Vrbosanskoj nadbiskupiji. Stranica 76. Na to pismo Sule Tihić odgovara kao da je za vrijeme rata bio na Marsu. Što se tiče rušenja i devastiranja vjerskih objekata, jesam u više navrata izjavio da na teritoriju koji je bio pod kontrolom legalnih vlasti Republike Bosne i Hercegovine nije bilo rušenja crkava. Prizna da je to izjavio. Slučajevi, nastavlja Tihić, slučajevi koje ste u pismu naveli, uglavnom mi nisu poznati. Uglavnom ne znam. Nisu mi poznati. I nisam siguran da li su posljedica namjere ili pak ratnih dejstava i sa čije strane. To bi bilo ko biva taj samoprogram. Uvjeren sam da je riječ o slučajevima koji su se oteli kontroli i djelovali izvan sistema. Slučajevi izvan kontrole. Čuđenje. Objektivni čitatelj zaista se čudi kako Sulejman Tihić nije znao što je počinila armija BiH, a on bijaše član stranke Demokratske akcije, SDA, od njezina početka, 90. do svoje smrti, 2014. Pune 24 godine. Čitatelj se još više čudi kako Tihić nije znao što je radila armija BiH za vrijeme rata, 1991. do 1995. a on izabran za predsjednika muslimanske, odnosno 1993. bošnjačke stranke SDA nakon Izetbegovićeve smrti 2001. i njom ravnao sve do svoje smrti 13 godina. I konačno, najviše se čitatelj čudi kako političar Tihić nije znao što mu je radila armija BiH, a on predsjedatelj predsjedništva BiH u ime bošnjačke strane pune 4 godine, 2002. do 2006. Predsjednik SDA i predsjedatelj predsjedništva Tihić postupa točno prema onoj evanđeoskoj. Vidi trun u oku susjeda svojih, a brvna u očima svojim i sunarodnjaka svojih ne vidi. Matej 7.3. To su biva sporadični slučajevi koji slučajno izmaknu kontroli
a ne sustavi. A pogledajmo samo prvo spomenutu župu Borovicu. Od njih, koliko je nabrojio, 22 mjesta s ruševinama i 214 crkvenih objekata koje je armija BiH sasvim slučajno spalila i devastirala prema pisanom svjedočanstvu Don Mate Majića, vrlo dobra učenika iz Dubrovačke humanističke gimnazije 72. do 74. Njegovo je izvješće iz 94. godine kao župnika Borovice 14 godina, bio je od 89. do 2004. A objavljeno cjelovito u monografiji Borovica izašla 2024. prije 2 godine. On piše: kad su u lipnju 93. godine pali kakanji kraljeva Sutjeska, točno na blagdan svetoga Ante, sve izvjesnijom je postajala i sudbina Borovice. Kroz 4 mjeseca trajala su žestoka granatiranja i siloviti pokušaji proboja, pogibije, ranjavanja, strah, neizvjesnost. Sve je učinjeno bez borbe, bez otpora, upadom muslimanske vojske u Borovicu započinje njezino postupno i potpuno uništavanje. Ima dostatno znakova da je započelo s crkvom u Borovici, divljački i gotovo obredno, točnije od oltara, od najsvetijega i najpoštovanijega dijela. Svi kršćanski znakovi i simboli, križevi, slike, kipovi, smišljeno su uništavani, korpusi, tijelo Kristovo na križu, trgani dio po dio, glava, ruke, noge, toliko tragova mržnje prema svemu što je kršćansko i hrvatsko. Oko 1200 obiteljskih kuća, nastavlja veličasni Majić, gospodarskih zgrada i pratećih objekata, sve opljačkano, porušeno i spaljeno. Više od 4000 grla odvedeno, 2500 ovaca, a ostalo krava i konja. Najveći dio življa uspio se izmjestiti, 6 civila ubijeno je i na zvjerski način masakrirano. Službenici UN-a, slušaj ovo, službenici UN-a nisu nikada, unatoč toliko zamolbi, pokazali ni minimum sluha, ni volje da u tom pomognu. U vremenu progonstva smrtno je stradalo još 7 žrtava, a 10-ak osoba podleglo je zbog starosti, bolesti i mnogolikih trauma progonstva. Dosad ukupan broj stradalih iz Borovice je više od 20 žrtava. A kakva je to bila zdrava katolička župa, pokazuje statistika duhovnih zvanja. U 100 godina, jer je baš ova knjiga Borovica 2024. izašla u povodu 100. obljetnice župe, dakle u 100 godina od 23. do 2023. iz Borovice je 46 duhovnih zvanja, 6 dijecezanskih svećenika, 8 Isusovaca, Isusovci su barem 40 godina držali župu tamo od 50. do 90. I 2 brata Isusovca, te 30 časnih sestrara raznih kongregacija. I sada se razuman čovjek pita, ako ove užasne strahote koje Tihić, koji je slovio kao umjeren političar, barem tako kažu političari s kojima sam razgovarao, naziva slučajevima i koji mu uglavnom nisu poznati, a bijaše na vrhu vlasti, kojemu svaki dan kaplju vijesti na stol, pa što će o svemu tome i onda i sada reći njegovi kolege u vlasti,
koji se ne odlikuju Tihićevom umjerenošću. Zaključak. Svi ćemo se složiti oko toga da postoje 3 temeljne vrijednosti i pojedinaca i skupina i cijeloga pučanstva u jednoj zemlji i uopće u svijetu. Prvo, istina kao osnovna spoznaja izvora i uvjera čovjeka, njegova odnosa prema sebi samomu, prema drugima, prema Bogu. Pravu istinu spoznaje